Jučer je zabilježen 91 novi slučaj zaraze virusom SARS-CoV-2, te je broj trenutno oboljelih aktivnih slučajeva u Hrvatskoj ukupno 618. Među njima je 115 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 5 pacijenata. Dvije su osobe preminule. Od 25. veljače 2020. kada je zabilježen prvi slučaj zaraze u Hrvatskoj, do danas ukupno je zabilježeno 5740 osoba zaraženih novim koronavirusom, od kojih je 160 preminulo, a 4962 se oporavilo. U samoizolaciji je trenutno 2111 osoba, te je do danas ukupno testirano 130.688 osoba, od toga 1309 u posljednja 24 sata. Pridržavanje svih dosad donesenih mjera i uputa je od ključne važnosti, jer odgovornim ponašanjem možemo smanjiti širenje zaraze koronavirusa. Svatko od nas mora biti svjestan odgovornosti za vlastito zdravlje, zdravlje obitelji i sugrađana. Ljetna škola informatike održat će se od 24. do 28. kolovoza u prostorima Srednje škole Krapina. Radionice za osnovne školce, srednjoškolce i studente će se u prvom krugu održavati 24., 25. i 26. kolovoza, te u drugom 27. i 28. kolovoza. U prvom krugu jutarnje radionice počinju u 8 sati, a popodnevne u 12 sati. U drugom krugu 27. i 28. kolovoza sve radionice počinju u 8 sati. Fokus točka ovogodišnje informatičke radionice je izrada videoigara. Ukoliko ste zainteresirani za radionicu, pošaljite prijavnicu na krik-kr.hr/ljetna20. Broj mogućih prijava je ograničen zbog mjera zaštite, te su obavezne maske za sve sudionike radionice. Započela je provedba projekta Društveni centar Novo Čiče, koji provodi KUD Čiče Novo Čiče u partnerstvu s gradom Velikom Goricom i udrugom Zamisli. Projekt je odobren u sklopu poziva Prostori sudjelovanja, razvoj programa revitalizacije prostora u javnom vlasništvu, a sufinancira ga Europska unija iz Europskog socijalnog fonda u okviru operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali od 2014. do 2020. godine. Ukupna vrijednost projekta je 1.688.932 kune, a provodit će se kroz dvije godine. Kroz projekt želi se postojeća pučka stara škola pretvoriti u društveni centar i time nadograditi postojeće aktivnosti kulturno-umjetničkog društva Čiče Novo Čiče. Pokretanjem društvenog centra kao javnog prostora koji će svim članovima zajednice pružiti mogućnost okupljanja kroz niz različitih aktivnosti, socijalnu podršku i informiranje o pitanjima važnim za kvalitetu života građana.